dužni smo odmah objašnjenje, dakle postoji određen brojni elitni atletičari. Pa evo možemo reći na primjer da će sutra pobjedičko vrijeme na 21 km biti negdje oko sat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dajte jedan veliki pljesak za najmlađe natjecatelje ove utrke. To će pobjediti. Ovo je veliki aplauz. To će pobjediti. Da vi odredite koji prvi, drugi, bravo, mješaš. Dakle, 36 djece plus jedno veliko dijete u zelenom. Kreni! Bravo, bravo, možete pesak podrške. Bravo, bravo. Alo, alo, ej, ne naginji mi se. Bravo, podobno neće pobijeti. Bravo. Bravo, bravo. Krenula je utrka 2020. godišta za dječake i djevojčice. Bravo, bravo. Upako su brzi. Upako su brzi. Još jedno zapanjujemo svakom djetiku, svakom. Vamos, on je drugi, on je treći, dođi, dođi, na našta. Ivo! Bravo ti! Ej, puno vankone! Pokaži, bak! Bravo! Sada vam slikajte! Ajde, slikajte se, daj! Ajde, sad će se stranino! To, to! Bravo! Super! Ovdje je treći, bravo! Gdje je ovdje? Imamo treći! Pozor! I krenula je utrka na 5 km obrana Reda Makarska šampionatora i pustili su malo za sve trenutno na vrata noge. Thank
Amore, ne! Drinka!